Dobro večer svima. Želim vam svima dobrodošlicu na premijerno izdanje Detant podcasta Sveučilišta Libertas. Prije svega želim zahvaliti našem rektoru i našoj upravi sveučilišta koje su svesrdno podržali ovaj projekt i ovu ideju i dali svoj izniman doprinos da ga i realiziramo s voljom i na vrijeme. Također, iznimna mi je čast i zadovoljstvo što u prostorijama Libertas sveučilišta mogu pozdraviti 3, ja bih rekao, iznimna stručnjaka i relevantna poznavatelja ne samo hrvatske vanjske politike, nego općenito međunarodnih odnosa i diplomacije. I upravo tu je ta poveznica sa našim sveučilištem koje se, ja bih rekao, kroz sve ove godine već iznimno dobro isprofiliralo kao institucija gdje ljudi dobivaju priliku da zapravo steknu one vještine koje su neophodne da bi postali jednog dana možda i ovo što su naša 3 današnja gosta. Stoga ovdje pozdravljam gospodina Miomira Žužula, bivšeg veleposlanika i ministra vanjskih poslova Republike Hrvatske. Kraj njega je njegov kolega, gospodin Davor Ivo Stier, koji je, osim što je bio ministar vanjskih poslova, također proveo dio svoje karijere u Europskom parlamentu kao zastupnik, a sada je zastupnik, ali u Hrvatskom saboru. Naš treći gost je gospodin Tonino Picula, također izniman stručnjak sa pregršt iskustva u području vanjske politike, koji je također obnašao dužnost ministra vanjskih poslova, a sada već dulji niz godina je u Briselu i zapravo na taj način, ja bih rekao, predstavlja poveznicu između domovine i inozemstva na način da aktivno sudjeluje u svim procesima koji se tiču Republike Hrvatske u instituciji zvanoj Europska unija. Prije nego krenemo sa konkretnim temama i svim onim što, ja bih rekao, okružuje Hrvatsku u svijetu, ja bih svojeg današnjeg goste priupitao nekoliko stvari koje su vezane više uz njih i njihovu karijeru, odnosno trenutnu situaciju, pa ću tako krenuti s gospodinom Žužulom. Više od 30 godina iskustva u vanjskoj politici i zapravo strašno me zanima sada kada djeluje i aktivno sudjeluje u jednoj globalnoj konsultantskoj kući koja između ostalog u svom portfelju ima i vanjsku politiku i geopolitiku i međunarodne odnose i tako dalje. Zapravo živite na relaciji ovoj transatlantskoj i djelujete između SAD-a i Europe, odnosno Hrvatske. Kad napravite ovako jednu retrospektivu, kako biste povukli paralelu između djelovanja jednog diplomata i vaše funkcije koje ste bili kao ministar i ambasador i sada vašeg trenutnog posla koji je, ja bih rekao, opet neraskidivo vezan uz vanjsku politiku, ali je, ja bih rekao, ipak s neke druge pozicije i iz neke druge vizure. Halo. Hvala, Marko. Ja bih isto prvo rekao da je meni izrazito zadovoljstvo biti ovdje, biti sa svojim dragim prijateljem i partnerom, nekadašnjim čovjekom koji je nastavio puno uspješnije nešto što sam ja sa puno entuzijazma počeo, a to je omogućiti ljudima u Hrvatskoj da studiraju diplomaciju. Ja sam to počeo sa Dubrovnik International University, tako relativno uspješno kad gledamo po studentima, jako uspješno, a jedino što sam zamalo bankrotirao, jer u svaki posao kad hoćete ući morate prvo biti biznismen, a ne imati ideju, nego znati kako je ostvariti. Na svu sreću imao sam tu priliku imati prijatelja
prijatelja i od prije. On je to meni govorio, ali nisam odmah shvaćao. Tako da smo malo kasnije postali partneri i on je preuzeo od mene i sad mi je zadovoljstvo biti ovdje u prostorijama Libertasa, isto tako uz rektora kojega ne smijem reći koliko ga poznam, jedno mogu reći da se on sve te godine ne mijenja, a dugo se poznajemo. I sve vas, studente, to je vrijednost ovoga. Ja sam doista prošao taj jedan životni put da me je neko pitao krajem 80. godina šta ću raditi ostatak svog života. Ja bih rekao, to je za mene besmisleno pitanje. Ja radim ono što me čini sretnim, jer sam ja bio tada profesor psihologije na Zagrebačkom sveučilištu i šef katedre za dječju i razvojnu psihologiju, onako prilično daleko na izgled od ovoga što sam poslije počeo raditi. Međutim, kao što se više puta kaže, postoji milijun fraza i parafraza, rat doista mijenja sve. Rat mijenja sudbine ljudi. Nažalost, vidimo ovih dana kako drastično i dramatično može mijenjati u nekim slučajevima i u pozitivnom smjeru, kad se govori o našoj dragoj domovini Hrvatskoj, u pozitivnom smjeru, pa i ja bih usudio se reći skromno ili neskromno i u mome slučaju, tako da sam ja od početka 90. godina počeo doista, ali doista, nemojte me krivo shvatiti, raditi i živiti diplomaciju. Diplomacija je više od posla, to je vokacija, to je zapravo življenje, jer ti diktira način života, način ponašanja, bez obzira koja ti je formalna pozicija. I u tome kontekstu mi je izrazito drago biti sa dvoje kolega koje doista cijenim. Vidjet ćete kad se počnemo svađati da se cijenimo, ali stručnjaka za vanjsku politiku. I onda sam prošao jedan veliki krug od toga da sam bio prvo zamjenik ministra, onda savjetnik za nacionalnu sigurnost predsjednika Tuđmana, onda sam otišao kao prvi veleposlanik u Ženevu Ujedinjene narode sa zadatkom da pratim mirovne pregovore, konferenciju o bivšoj Jugoslaviji. Onda sam nakon Daytona, gdje sam isto tako bio aktivni sudionik, otišao u Washington za veleposlanika sa idejom da razvijemo partnerske odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama. Imao sam sreću što sam radio sa izrazito talentiranim diplomatima i s ponosom mogu reći sada većina tih koji su tada radili u Ženevi i u Washingtonu su postali veleposlanici, nekoliko njih ministri, a među tim mladim, izrazito nadarenim mladim diplomatima bio je i moj kolega i na određeni način nasljednik gospodin Davor Stier. Njemu je prvo diplomatsko mjesto bilo u Washingtonu. I onda sam radio do 2000. godine kao veleposlanik. 2000. godine sam dobio šefa, nekoga kojega nisam poznavao, ali ja u životu nikad nisam volio šefove. Imao sam na početku svoje karijere na sveučilištu šefa i onda jedno vrijeme profesora Bujasa, nakon toga Tuđmana, i onda mi dođe za šefa neko ko je po mom mišljenju totalni početnik u diplomaciji. A sada s ponosom mogu reći da jako cijenim njegovo znanje u diplomaciji. Tako da hrpa je diplomata kojima sam ja bio šef, ali Tonino Picula je meni bio jedno vrijeme šef, dok nisam ipak odlučio se vratiti na izgledu u stare vode, pa sam otišao kao profesor na Princeton predavati međunarodne odnose. Onda sam shvatio da na sveučilištu, ne znam kako je na Libertasu, to bi ovi drugi mogli reći, ali na sveučilištu nigdje baš kad imate 4 djece kao ja ne možete živjeti baš od profesorske plaće i plaćati im školovanje. Onda sam otišao u konzultantske poslove, opet baveći se diplomacijom, onda me opet tako sudbina ili ta neraskidiva veza sa Hrvatskom dovela da sam došao ovdje, bio jedno vrijeme ministar vanjskih poslova, ne znam koliko sam sretan ili ne tom epizodom, ali nemam ja puno žaljenja. Nakon relativno kratke epizode ministra, posla kojeg sam ja volio, ali sam brkao, ministar je političar, a ja sam htio biti samo diplomata, to ne ide. Ministar vanjskih poslova treba znati diplomaciju, ali mora biti dobar političar, to znaju njih obojica. Onda sam se opet jedno kratko vrijeme u Saboru, shvatio sam da tu diplomacije puno nema ili je drugačija, napustio, vratio u Ameriku i kao što je rekao isto jedan, mislim da mogu reći ponosno, mojih suradnika pa i studenata, Marko, njemu sam zadnji put sam bio ovdje u obrani njegove dizertacije. Vratio sam se u konzultantske poslove gdje možete to
to recimo znanje i iskustvo iz diplomacije i pretočiti u neko pristojno življenje. Niko se ne može obogatiti od takvoga posla, ali može uspješno živjeti. Tako da već godinama radim u velikim firmama, velikoj trenutno odvjetničkoj firmi i ja se doista bavim diplomacijom. Ja sam savjetnik za međunarodne odnose, znači bavimo se svim svjetskim krizama, ali ne za račun ili ponekad zastupamo i države, ali uglavnom zastupamo velike klijente čiji posao ovisi o tome kako smo mi procijenili vanjsko-politička zbivanja. Znači, u teoriji bar bi trebao biti dobar u tome, a u praksi, mislim, sve dotle dok te na zapadu plaćaju, valjda jesi dobar. Evo, toliko o meni i još jednom stvarno mi je drago i zadovoljstvo i hvala Marku što nas je ovako okupio i pozvao ovdje. Hvala još jednom. Gospodin Stier svoju cijelu karijeru također se bavi vanjskom politikom i međunarodnim odnosima i zapravo me sada jako interesira i volio bih znati kako njemu kao isto već iskusnom diplomatu i stručnjaku za međunarodne odnose, kada on vrati filmu nazad, kako mu izgledaju ova 3 različita rakursa bavljenja vanjskom politikom, dakle trenutno iz Sabora, nekad prije toga iz Europskog parlamenta, a još prije toga kao ministar vanjskih poslova i ranije naravno kao diplomat. Pa taj neki trokut, 3 različita ugla zapravo jedne te iste profesije. Vaš komentar i zapravo osvrt na karijeru i tu sferu međunarodnih odnosa. Kako vam se to čini i kako vam to izgleda? Hvala ti, Marko. Evo i ja vas sve lijepo pozdravljam. Pa Miomir je rekao nešto što je bitno, to je da rad puno toga mijenja. U mom slučaju je pad Berlinskog zida, osamostaljenje Hrvatske, mene dovelo iz Argentine u Hrvatsku i to je početak i na neki način zbog čega sam se i bavio ovim poslom, jer od malena sam sanjao jednog dana kad će Hrvatska biti neovisna država, kad će biti dio Zapada. To je naravno 80. godina kada sam u prošlom stoljeću, ja sam imao tada i kose i bio sam puno mlađi i tako dalje, izgledalo kao nešto što je nedohvatljivo, ne? Ili barem nije bilo samorazumljivo. Međutim, dogodilo se, hvala Bogu, da smo tu svoju državu dobili. Ono je bio težak put, ali trebalo tu priču ispričati vani. I došao sam prvo kao novinar, zapravo za jedne argentinske medije i brzo sam shvatio koliko je teško probiti neke naše priče u međunarodnoj javnosti, neku našu istinu. I kad sam se kasnije vratio i završio studije isto međunarodnih odnosa, političkih znanosti u Buenos Airesu, jednog dana je tada veleposlanica Neda Rosandić nazvala i rekla postoji mogućnost ako želite intervju u Zagrebu za službu vanjskih poslova i tako sam krenuo i bio primljen 96. u toj službi, radio tamo 15 godina, zapravo knjižica mi je dalje u Ministarstvu vanjskih poslova, ali poslije život te nosi nekim drugim putevima, pa sam bio u Saboru, po Europskom parlamentu, onda u vladi i sada ponovno u Saboru. Imao sam dobre šefove. Dakle, ambasador Žužul u Washingtonu, to mi je bila prva destinacija, ambasador Grdešić nakon toga, a onda kad sam se vratio morao sam ići kod zamjenice Tonina Piculu, međutim posvadili su se u koaliciji, to je bilo kada je HCLS otišao, pa je otišla i Vesna Cvjetković iz te pozicije i onda se pojavio jedan tada još mladi, ambiciozan čovjek, Zoran Milanović, pa mi je rekao da dođem radi s njim. Tako da je bilo različitih situacija, ali ministar je bio Tonino. I tada smo se mi upoznali, kasnije, naravno u drugoj formi surađivali i u Europskom parlamentu. Iz svih tih situacija nešto čovjek i sasvim sigurno nauči, a
da odgovorim na ovo pitanje, mislim da je Hrvatska iz te pozicije koje smo mi podržali, u Europskom parlamentu otvarali neke stvari što se tiče europske politike prema Bosni i Hercegovini. Kasnije smo vidjeli, imao sam priliku i u vladi nastaviti tim tragom, ali naravno sa mnogim alatima koji kao parlamentarac nemaš, gdje možeš operativno puno toga napraviti, gdje unutar vijeća i u vanjskom političkom smislu bolje pozicionirati Hrvatsku. I sada iz ponovno Hrvatskoga sabora podržati određene politike, određeno pozicioniranje Hrvatske. A kako je to pozicioniranje? Da rezimiram, ne samo da smo mi dobili našu državu, nego smo je pozicionirali na političkom zapadu. Dakle, kroz članstvo u NATO, kroz članstvo u Europskoj uniji, mi smo dio tog političkog zapada. Sad, mi smo ipak na rubu tog zapada, nekoj periferiji. I moje mišljenje je da ne bi bilo dobro za Hrvatsku da predugo budemo čuvari te vanjske granice zapada, danas vanjske granice Europske unije, odnosno Schengena. Bez obzira što smo to nekad bili u povijesti, pa čak i ušlo u mentalitet našeg naroda, čak i u narodnim pjesmama se dičimo da smo graničari stari, ali u tome nema neke prevelike sreće. Da bi preuzeli centralniju ulogu, mi možemo i moramo, pomaknuti se s te periferije na niz načina i sigurno ćemo danas tijekom ove tribine, večeri, podcasta razgovarati i o proširenju Europske unije i o situaciji na jugoistoku Europe, ali i o nekim unutarnjim reformama koje mi radimo i činimo kako bi imali centralnu ulogu. Ulazak u Schengen, u eurozonu je dio toga, ne sve, ali jedan dio, važan dio koji moramo istaknuti. Mislim da je to sad izazov koji je pred nama, nije jednostavno, ali mislim da Hrvatska to zaslužuje i može. Zahvaljujem gospodinu Stieru. Gospodin Stier je spomenuo Brisel kao neku referentnu točku koja to doista i je kad je u pitanju vanjska politika i djelovanje nas kao države članice, pa me zanima kako vama kao europskom zastupniku koji ste zapravo na tom nekom izvoru na mjestu gdje se zapravo kreiraju mnoge stvari i vode mnogi procesi, kako vama Hrvatska iz pozicije europskog zastupnika koji ste stalno u europskom okruženju i zapravo u društvu ljudi iz 26 drugih država članica, kako vam Hrvatska iz te vizure izgleda i kako zapravo promatrate nju i njeno djelovanje na vanjsko-političkom planu? Prije svega, osim što se želim zahvaliti na pitanju, želio bih se zahvaliti na pozivu da večeras ovdje budem kod vas, svoje meni premijera ovdje u Libertasu i doista osjećam i jednu vrstu posebne inspiracije, ne samo zbog teme koja nas je ovdje povezala, nego i zbog ljudi s kojima sjedim ovdje za stolom. Riječ je odreda o ljudima s kojima sam se prije svega susreo zahvaljujući poslu kojeg sam radio, ali znate, to su bila nestandardna vremena preko kojih su se doista utvrđivale i neke vrijednosti, a i onda su se osobnosti morale na neki način povezati kako bi se posao dobro napravio. I gospodin Žužul i gospodin Stier su zapravo u različitim etapama mog profesionalnog bavljenja politikom na neki način zapravo iskazali, odnosno ostavili su doista dubok trag ne samo u diplomaciji, nego prije svega u hrvatskoj vanjskoj, ali ne samo vanjskoj politici. O tome možemo nešto više tokom ovog našeg susreta. Ali dopustite meni da kažem par rečenica što sam ja sve to pogriješio da se evo večeras nađem skupa s vama ovdje. Točno, rat je promijenio mnoge sudbine, pa tako i naše, ali ja sam još kao šibenski đak, srednjoškolac, oduvijek želio se baviti poslom kojim sam se kasnije u životu i bavio. Zašto je to tako? Teško je kazati. Ima nešto u tom dalmatinskom ambijentu. Zapravo većina hrvatskih ministara vanjskih poslova i ljudi koji su određivali hrvatsku vanjsku politiku ovih 30 godina dolazi direktno iz Dalmacije ili imaju porijeklo iz Dalmacije. Zašto je to tako? To bi sad trebalo razgovarati možda na nekakav poseban način. Dobro pitanje. Da.
Međutim, negdje s koncem 80. godina meni je postalo jasno da je bivša zajednička država neodrživa i da dolazi vrijeme kada će zapravo cijeli taj prostor Europe, pogotovo njezinog istoka i jugoistoka, biti resetiran. Ono što naravno je obilježilo hrvatsku borbu za neovisnost je rat. Taj rat kojeg su bile pošteđene mnoge države koje su dobile svoju neovisnost koncem 80. i početkom 90. godina, a nas nije zaobišao, jer Hrvatska je, osim što je mijenjala društveno uređenje, ona je morala se izboriti za državnu samostalnost. U tom momentu ja sam kao opciju kojom bi osobno mogao doprinijeti tom hrvatskom putu izabrao socijaldemokraciju. Negdje 1993. postao sam međunarodni tajnik SDP-a i na toj poziciji sam se zadržao do 2000. godine kada sam imao tu privilegiju, rekao bih, služiti u vladi Republike Hrvatske koju je vodio premijer Ivica Račan. To je doista bilo jedno intenzivno razdoblje koje je trebalo pokazati da Hrvatska nakon stjecanja neovisnosti može napraviti i jedan značajan iskorak prema onome što je također predstavljalo konsenzus, rekao bih, u našem narodu, a to je prije svega članstvo u Europskoj uniji. Tada smo napravili neke ključne iskorake, evo, možemo se podsjetiti na veliki skup u Zagrebu koji je održan koncem 2000. godine, to je Zagrebački summit, na kome je doista do kraja afirmirana naša ambicija da ubrzamo naš europski put. To se negdje do kraja mandata te vlade dogodilo predajom aplikacije za članstvo u Europskoj uniji. To nije bilo u Briselu, to je bilo u Ateni u veljači 2003. godine, jer smo i na taj način htjeli naglasiti da je Europska unija prije svega zajednica nacionalnih država koje na kraju krajeva i dominantno odlučuju pa i o proširenju. Ja sam tada, nakon što sam prestao biti ministar u vladi, stekao jedno iskustvo koje mi je jako pomoglo kasnije baveći se vrlo praktičnom politikom. Naime, ja sam se odlučio 2004. kandidirati za gradonačelnika. Dakle, nakon karijere u ministarstvu, karijere međunarodnog tajnika svoje stranke, 4 godine sam proveo na poziciji gradonačelnika grada koji je nedaleko ovdje od Zagreba, Velike Gorice. Mogu vam kazati da sam tu testirao mnoge zapravo komunikacijske vještine ili način komuniciranja koji mi je itekako dobro došao kasnije kada sam došao u Europski parlament i kada sam morao doista obavljati različite dužnosti koje na kraju krajeva nalaze svoju materializaciju u različitim dokumentima ili utjecaju na različite procese. Dakle, tada sam negdje u nekoj kampanji rekao da mi je osobito drago što mogu kazati da sam zadužen u životu bio za svašta od turopoljskih sela do Europskog Brisela. Posljednjih 10 godina sam zastupnik u Europskom parlamentu i gledao sam tu vrstu transformacije Republike Hrvatske koja je zapravo jedinstvena u mnogo toga kad me već pitate. Znate, malo je država u Europi koje su imale toliko zapravo različite percepcije zapravo ko su i što su. Od Hrvatske koja je bila doživljavana kao dio kriznog jugoslavenskog prostora, dakle jedna vrsta jugoslavenske Hrvatske, koja je izlazila iz te zajednice koja se raspadala, nažalost, i u krvi, imali smo dugo vremena imidž ratne, jer nas se pogodio rat, ili poratne Hrvatske, što je također nosilo biljege koji su nas opterećavali u onom hodu prema cilju kojeg smo željeli postići, to je svakako bio NATO i Europska unija, da bi naravno, evo sada i tom vremenu živimo, imali imidž prije svega Europske Hrvatske, dakle to je zemlja koja, evo, ove godine obilježavamo 10 godina članstva u Europskoj uniji, dakle punih 10 godina Hrvatska sudjeluje u procesima koji su bitni i za nju, ali i za samu Europsku uniju, i volio bih zaključiti ovaj uvodni dio sa jednom konstatacijom da 10 godina članstva u Europskoj uniji je pravo vrijeme da se pitamo kamo dalje. I na temelju ovog iskustva koje ja imam iza sebe, jer Hrvatska je mala europska zemlja, 20. po prostranosti, odnosno po veličini teritorija, 21. po broju stanovnika. Tu smo negdje 22. po veličini bruto društvenog proizvoda, nešto čak lošije stojimo kad gledamo bruto društveni proizvod po glavi stanovnika. I dakle, i te statističke
brojke nam govore da mi članstvo u Europskoj uniji moramo promišljati itekako strateški kako bi iskoristili sve ono što se zapravo Hrvatskoj kroz članstvo nudi. Jer članstvo u Europskoj uniji doista reducira rizike, a umnožava mogućnosti. Da bi ih mogli iskoristiti, ja mislim da ovih 30 godina hrvatskog iskustva u samostalnoj državi, evo, nas trojica smo dali i neki svoj doprinos tome, može poslužiti kao neka vrsta podloga da se promišlja ono što je puno važnije, u kakvom ćemo mi stanju dočekati 2030. godinu i vrijeme drugog hrvatskog predsjedanja nad Vijećem Europske unije. Zahvaljujem na odgovoru. Odlično pitanje i konstatacija vezana uz zapravo našu perspektivu i budućnost o kojoj ćemo svakako porazgovarati i osvrnuti se. No prije toga pitao bih gospodina Žužula, 30 godina hrvatskog neovisnosti, samostalnosti, djelovanja i nekog puta na toj globalnoj mapi. Gospodin Picula kaže već 10 godina smo i dio, neki će reći, elitnog kluba u Europskoj uniji. Kada pogledate gdje se sada nalazimo, u kojem smo trenutku i sa statusom kakav imamo, kako biste ocijenili zapravo sve ovo što smo postigli i ovo gdje se trenutno nalazimo? Da li je to, ajmo reći, barem približno ono koliko smo trebali i mogli, ako nije, koliko smo i gdje smo mogli više? Hvala na pitanju, zapravo i na izazovu. Već je izazov ovo što je rekao Tonino, gdje ćemo biti za par godina od sada. Ovo je zapravo jedna lijepa reminiscencija, bez obzira koliko smo mi kritični, ali lako je biti kritičan na sve, imamo uvijek razloga biti kritični, ali Hrvatska, Republika Hrvatska, država Hrvatska, Hrvatska je priča uspjeha i to je apsolutno neupitno. Pojavili smo se u jednome burnome periodu koji nas je gurnio i nije nam ostavio mogućnosti puno izbora. Rat je bio ovdje i nismo imali priliku nego braniti se i kroz to ostvarivati. Ali kad vi pogledate unazad, dokle smo mi došli? Na određeni način meni je ovo ulazak u Schengen završetak jednog velikoga poglavlja za Hrvatsku. Ali svaki završetak poglavlja otvara novo poglavlje. Kako ćemo u to novo poglavlje, to je opet upitno. A to poglavlje i taj put koji smo prošli, on je doista ogroman. I ja ću vam reći još jednu stvar koja će odudarati od one slike koju nam stalno neko natura i nameće. Vidite, Hrvatskoj se prave koje kakve slike. I to je, sa time smo sva trojica ratovali. Mislili smo da je uvijek završilo, ali nije završilo. Pa ja, vjerujte mi, ne znam šta mislim. Ma nema države u Europi ni u svijetu u kojoj se toliko lome koplja oko Drugog svjetskog rata kao u Hrvatskoj. Pa mi smo i u vrijeme Drugog svjetskog rata bili jedna mala, nebitni dio teritorija u nekim velikim europskim zbivanjima. Ali gdje se toliko govori o tome? Pa gdje se toliko? Hrvatska je, vjerujte mi, ne trebate mi vjerovati na riječ, na iskustvo moje, a vidjet ćete i vlastito. Hrvatska je ne samo lijepa, Hrvatska je bogata zemlja. Prirodno bogata. Bogata je sa onim što smo naslijedili od svojih predaka, ako hoćete, od dragoga Boga, kako god hoćete reći. Mi smo bogata zemlja, jer pogledajte šta smo mi sve prošli. I niko nam nije pomagao. U rat smo ušli, niko nas nije želio. Ja vam garantiram, a to iz prve ruke vam govorim, puno bi ih bilo sretnih da je rat brzo završio. I sve se primirilo, za neko vrijeme ostala nekakva nova tvorevina. Koliko bi ona trajala ili ne bi trajala, to je drugo pitanje. Isto tako, mi sa ponosom ističemo sada i ova teška pitanja na kojima se lome Ujedinjeni narodi. Hrvatska je jedina država u kojoj su Ujedinjeni narodi uspjeli napraviti ono za što su stvoreni. Kroz mir riješiti probleme. Istočna Slavonija je zapravo jedinstven primjer i nema ga, nažalost ne ponavlja se, ne znam jel se može ponoviti. Mi smo kroz sve to prošli. Napravili smo jednu demokratsku tranziciju. Puno će ih reći i ja se apsolutno neću složiti o tome da su 90. bile godine neslobode. Uopće nisu. Ali su bile godine rata.
rat nanosi druge prilike i drugačija ponašanja. Svaki rat, pogotovo obrambeni rat u kojem nemate vojsku, niste naoružani, jedva imate policiju, nemate diplomaciju. Kad sam ja došao u Ministarstvo vanjskih poslova, ja sam bio broj 33. 33 ljudi je bilo, od toga ih je možda 10 ili 12 imalo iskustva sa diplomacijom. Tada nasuprot sebe smo imali, nemojmo se zavaravati, ali sva trojica znamo, jednu jaku i organiziranu jugoslavensku diplomaciju koju smo mi bili neprijatelji. Bez obzira jesu li oni to na individualnoj nivou htjeli ili ne htjeli, ali mi smo se morali boriti da se dokažemo, da se pokažemo, da se izborimo. I na bojištima i u svijetu. Hrvatska je uspjela sve to i uspjela je vani se pomicati. 2000. smo napravili tu jednu demokratsku tranziciju koja je opet zapravo prilično neću reći jedinstvena, ali bila je, ne može biti bolja. Evo, mislim da se oko toga slažemo, ali to je, pazite, to je prelaz iz ratnog u postratno razdoblje, ali ciljevi su nam se nastavili. Ja kad sam došao za ministra, znate što mi je bilo najteže? Kako nastaviti sa istim strateškim ciljevima od političke stranke koja mi je bila protivna? Jer SDP je doista pokrenuo u istoj toj godini, 2003. pokrenio naš put u Europsku uniju. Naš prioritet je bio nastaviti taj put, a s druge strane u političkoj domaćoj utakmici oni su nam bili protivnici u domaćoj utakmici. Ali i to smo uspjeli, ja mislim da na tim velikim strateškim ciljevima smo uvijek uspjevali doći. I uvijek u zadnji čas. Pogledajte, možda smo svi zaboravili. Hrvatska je jedina koja je uspjela ući u Europsku uniju nakon velikoga buma i velikoga ulaska. Cijelo vrijeme su nam govorili čekajte, kad budu drugi spremni, onda ćete i vi ući. Odgovor koji je nama bio neprihvatljiv, nismo ga prihvatili, mi smo valjda naučili kroz tu tvrdoglavost, možda i dalmatinski dišpet ili ukupno hrvatsko čekanje tog vremena, nećete nas zadržati. I nisu nas zadržali, uspjeli smo ući u Europsku uniju. Pogledajte opet, jedinstveno. Nemojte me, ja nemam razloga dodvoravati se u hrvatskom nikome, politički ni na koji drugi način zahvaliti svom prijatelju Gojku, ali drugima nikome. Ali ovo postignuće ulaska u Schengen, ma da ne znam koliko zamjerki imam za ovu vladu, ja ih se zato duboko naklanjam jer smo završili to jedno povijesno poglavlje. Naravno da mi smeta to prepucavanje. Mene kao diplomatu smeta da nam diplomacija umire. To me doista smeta. Smeta me da se ne može raditi efikasno kao što smo nas sva trojica mogli i radili. Ali to su u ukupnoj slici koja je pozitivna. Vjerujte mi, nije vidi sad došao izvani pa će on nama govoriti kako mi živimo ovdje. Ali ja isto tako živim ovdje i ne odvajam se od ovoga. Kad vratimo sliku unatrag, u svakome pogledu Hrvatska je napravila, ma ne znam, ne može se u miljama nego u milenijima mjeriti koliki smo mi put napravili u ovih 30 godina. Složio bi se s vama. Realno sagledavajući, jako puno toga smo postigli za 30 godina. Možda ne sve što smo sanjali, ali veliku većinu toga doista jesmo. Evo, koliko znam, danas je i naš premijer u Parizu s ciljem realizacije, ja bih rekao, pa posljednje asocijacije čiji još uvijek nismo oficijalni član, gotovo pa sam uvjeren da ćemo i taj cilj realizirati vrlo brzo, odnosno čim prije, i time je zapravo, kako je gospodin Žužul rekao, zatvoriti taj cijeli krug koji smo nekad davno pokrenuli. No, sva trojica ste jako dobro detektirali zapravo ono što je možda i najbitnije, a to je ovaj međunarodno-politički trenutak u kojem se nalazimo. Ja bih rekao vremena koja su izazovna kao rijetko kada nakon Drugog svjetskog rata, i u svezi s tim, evo, to je za sva tri gosta zapravo pitanje, što za nas po vama predstavljaju, a naravno imajući na umu sve ove izazove, sve probleme koji su, ja bih rekao, oko nas, kako u regiji, obzirom na brojna žarišta, ali tako i na globalnoj sceni, koja su za nas zapravo, što bi trebali biti naši vanjsko-politički prioriteti i možda još preciznije,
koji su konkretni koraci koje bi mi kao država zapravo trebali poduzeti i kojim smjerom ići kako bismo, ja bih rekao, uspješno plivali u tim međunarodnim vodama? Može i gospodin Picula prvo. To je pitanje kojeg je naravno puno lakše artikulirati i postaviti nego na njega odgovoriti. Međutim, ako pođemo od nekih statističkih činjenica o kojima sam govorio u samom uvodu, tada se ponovo vraćam na temeljnu misao. Mi smo lijepa država, mi smo država koja ima dosta unutarnjih resursa, ali mi smo država koja također mora striktno voditi računa o tome da vlastiti razvoj poveže sa nekakvim političkim mainstreamom u kojem će se ono što imamo i želimo realizirati to i moći, a ne ulaziti naravno u bilo kakve rizike koji nas mogu dovesti u situaciju u kojoj nam neće biti lako. A nije lako ni velikima u ovakvom svijetu. Razmišljajući pred neko vrijeme tražeći odgovor za sebe, naprosto, ovo što je rekao gospodin Žužul i što i Davor također natuknuo, mi zapravo živimo u vrijeme jedne nevjerojatne tranzicije. Ja bi je podijelio na 4 događaja koji su svak na svoj način itekako utjecali na platformu međunarodnih odnosa. Prije svega, i da se na to puno ne vraćamo, to je naravno pad komunizma u istočnoj Europi koji je naprosto na neki način označio novo proljeće naroda u tom dijelu Europe i to je cementirano uspostavom ili obnovom nacionalnih država, samostalnih, koje su imale identičan cilj, a to je priključenje Europskoj uniji kao projektu koji je vjerojatno najznačajniji politički projekt u povijesti Europske unije. Dobar dio njih se priključio i NATO-u, negdje 70% država su i članice Sjevernoatlantskog vojnog saveza, ali već negdje početkom 2000. godina došli smo u novu fazu resetiranja, to je naravno napad na blizance u New Yorku koji je pokrenuo takozvani rat protiv terorizma, ali mislim da je o njemu vrijedno govoriti i kao pokretaču mnogih političkih i gospodarskih procesa u kojima se također trebalo snaći i voditi neku vrstu navigacije na način da se zapravo utječe na arhitekturu, sigurnosnu arhitekturu koja je osobito bitna za male i srednje velike države. 10 godina točno kasnije opet pojavilo se arapsko proljeće. Dakle, otkad je onaj dečko, prodavač na tržnici u Tunisu u znak protesta protiv toga što su mu htjeli oduzeti taj štand se zapalio. Zapravo govorimo o jednoj vrsti eksplozije nezadovoljstva u dijelu svijeta koji nije tako daleko od Hrvatske niti od južnih oboda Europske unije i posljedice upravo tog arapskog proljeća, neki će kazati, se pretvorio u islamsku zimu. Jel? Dan danas mi osjećamo jer smo vidjeli što znače i migracije koje su prije svega krenule prema Europskoj uniji sa dalekosežnim posljedicama. Po unutarnju strukturu, koherenciju Europske unije, po otežalo funkcioniranje jednog agregata koji je, a Europska unija to nije zajednička država, niti će tako skoro postati zajednička država, riječ je o zajednici država u kojoj je zajednička vanjska sigurnosna i obrambena politika daleko najslabija karika njezinog funkcioniranja, što se vidjelo naravno i u krizi 14. i Brexitom 2 godine kasnije. I naravno sad dolazimo do 4. događaja koji i dalje utječe i tekako ozbiljno resetira međunarodne odnose, to je ruska invazija na Ukrajinu, koja je dala novu dinamiku cijelim blokovima zapravo u svijetu. Više ne možemo govoriti zapravo o multilateralnoj suradnji, govorimo o savezima koji se formiraju. I gdje je u svemu tome Hrvatska? Mi smo članica Europske unije, mi smo članica NATO-a i mislim da je članstvo u obje asocijacije itekako konsolidiralo dugoročno hrvatsku poziciju u svijetu, međutim ostajemo naravno izloženi različitim sigurnosnim izazovima. Možda ću sad zvučati malo provokativno, ali mislim da ovdje razgovaramo s ljudima koji itekako ozbiljno razmišljaju o sebi u ovom poslu budućnosti. Mislim da sam to rekao pred par godina, upravo smo imali polemos, onda je to bilo 20 godina. Kad malo bolje pogledate, mi imamo susjede koji su ili članice Europske unije, NATO ili to nisu, žele biti, ali nijedna naša susjeda formalno, kažem formalno, nas ne vidi u sadašnjim granicama.
Nijedna. S nekima imamo to otvoreno pitanje koje se nadam se da ćemo ga riješiti bilateralno, možda negdje na nekom međunarodnom sudu, ali to je sama činjenica da mi moramo itekako trezveno razmišljati o onome što kao država radimo i kako planiramo zapravo vlastitu međunarodnu poziciju. Dobro je da imamo prije svega dominantno susjede koji su članice NATO-a i Europske unije, ali kao što vidimo, biti član NATO-a i Europske unije ne jamči da ćete linearno demokratizirati vlastitu zemlju. Imamo jednog, naravno, susjeda koji, koliko god to izgleda ovako možda karikaturalno, ali još uvijek misli da je to more koje ne pripada Hrvatskoj nego nekom drugom. A o nekim notornim političkim osobama iz našeg neposrednog susjedstva na istoku možemo razgovarati malo detaljnije. Dakle, Hrvatska ima konsolidiranu međunarodnu poziciju, vjerojatno nikad bolju u svojoj povijesti, ali to ne znači da su izazovi nestali. Hvala. Ja ću nastaviti tamo gdje je to Nino, pa da bude prijelaz. Čini mi se da je važno ovdje reći možda 2-3 stvari što se tiče opće slike. Dakle, mi imamo jedan sustav, jedan međunarodni poredak koji davno više nije eurocentričan. Dakle, da krenemo od toga. Dakle, od 1945. o miru i ratu na svijetu, pa i u Europi, ne odlučuje se u Europi. Odlučivali su SAD, odlučivali je Sovjetski savez. Nakon raspada Sovjetskog saveza ostao je taj unipolarni trenutak koji je otprilike trajao neko vrijeme dok se nije počelo to ipak dovesti u pitanje, ne samo napadom na Twin Towers, nego kasnije 2008. već vidimo kako Putin ulazi u Gruziju i testira koje su granice zapada dokle može ići. Međutim, da ne bi se izgubili u svim tim podacima, po meni ključna dijalektika danas koja definira međunarodne odnose, pa onda shodno tome i poredak koji bi se eventualno mogao stvoriti, je odnos između SAD-a i Kine. Dakle, SAD i dalje ima vodeću poziciju, ali ima ipak jedna zemlja koja danas po svim različitim dimenzijama osporava to vodstvo. To ne znači nužno da će biti repriza hladnog rata, iako ima autora koji već govore da je to, kao što je bio prvi i drugi svjetski rat, da će ovo biti drugi hladni rat. Ja mislim da možda na taj način to se neće razvijati, ali isto tako nam to upućuje na razmišljanje da ono što su mnogi mislili, a to je da će nakon tog unipolarnog trenutka dominacije Amerike kroz, naravno, ono što mi nazivamo rules-based order, dovesti zapravo do jedne promjene u neki multipolarni svijet gdje bi Europa bila jedna od tih stupova tog multipolarnog svijeta. Čini mi se da i to se mora danas isto dovesti u pitanje. Ono što danas vidimo je zapravo kako Kina po svim segmentima, ali onda drugih revizionističkih sila žele jednostavno pozicionirati se na način da kažu nema više zapad, a onda unutar tog zapada gdje su SAD i Europska unija stupovi, ali SAD jest i dalje vodeća globalna sila koja kontrolira, na primjer, sva mora svijeta, a 90% trgovine i dan danas ide morskim putem. Zamislite sekundu kada ne bi bilo SAD-a koji čuva to. Što bi se dogodilo i ekonomskoj moći danas Europi. A to SAD radi i SAD plaća. Dakle, to isto je nešto što moramo uzeti u obzir. Ali kad bi se to promijenilo, Kina ima svoje planove kako to radi, kroz Belt and Road Initiative i tako dalje. Tu reviziju tog poretka, tu se uključuju niz različitih revizionističkih sila. Rusija, jasno, Putin je to jasno rekao, on je doživio pad Berlinskog zida, što smo danas spomenuli više puta, kao kolaps povijesne Rusije. I on želi izbrisati tu 89.
On želi jednostavno se vratiti i zato ističe toliko pobjedu nad nacizmom i fašizmom, ne toliko zbog privrženosti tim vrijednostima, nego kao jednu manipulaciju da bi ponovno legitimirao neku poziciju gdje želi biti al pari sa SAD-om. Ne uspije u tome i s te strane strateški nije to postigao, međutim u toj revizionističkoj priči on itekako naravno radi ogromnu štetu, što nažalost prvenstveno to vidimo u Ukrajini. Ali otvaraju se niz drugih mjesta gdje su inače konfliktne točke od Južnog Kavkaza do Bliskog istoka, do sjevera Afrike, Sahela. France Afrique je nestala u roku od par mjeseci praktički i to se događa, što ima neizmjerne posljedice isto tako za sigurnost Europe. I nama naravno ono što je najbitnije, da se ne aktivira žarište na Balkanskom poluotoku. A tu vidimo jedan pokušaj imitacije, na primjer, takvih revizionističkih ideja, što nisu previše niti inventivne. Umjesto da to nazovu ruski svijet, nazivaju ga srpskim svijetom. Ali u principu ista je logika. I to je naš ključni geopolitički problem, jer s time, dok je to i dalje aktivno, mi ne možemo ostvariti arhitekturu mira i stabilnosti na području, na našem susjednom području, susjednoj regiji, a to nam je bitno upravo zbog onoga što sam prije istaknuo, da ne budemo vječno na granici, na vanjskoj granici tog zapada, nego da se ona proširi. Ali ona se ne može proširiti dok god imate ovakve koncepte kao što je srpski svijet. Odnosno, one su disruptivne ili zapravo ometaju takav jedan koncept arhitekture mira koji bi Europska unija htjela i na ovom prostoru i zbog čega je otvorila europsku perspektivu svim zemljama Zapadnog Balkana. I to je jedan od glavnih izazova s kojima se mi moramo suočiti. Ima načina kako to raditi, ali da ne monopoliziram vrijeme, rekao sam da će ovo biti samo prijelaz čovjeku koji puno više zna o prilikama na jugoistoku Europe. Evo, kad smo kod jugoistoka Europe, da odemo korak dalje, gospodine Žužul, ja bih rekao BiH je jedno od krucijalnih tema i pitanja kako za sigurnost na malo širem prostoru, ali i za Republiku Hrvatsku i u puno većem smislu. U smislu da smo mi zapravo, a vi ste bili dionik toga, jedan od potpisnika Dejtonskog sporazuma je zapravo jedna od stranaka koje su garant sigurnosti i očuvanja postojećeg sistema koji je takav kakav je, nesavršen sa gomilom grešaka, ali je takav. I zapravo interesira me što mislite o ovom trenutku u kojem se sada nalazimo. Dakle, ponovo se u BiH događaju neke stvari koje sigurno ne doprinose pozitivno, ja bih rekao, nekom trajnijem i boljem i kvalitetnijem rješenju. Što o svemu tome mislite, odnosno što mislite koja bi pozicija Hrvatske trebala biti? Ne samo pozicija, nego što bi Hrvatska kao, ja bih rekao, i aktivan dionik tog cijelog procesa, iako mnogi će reći da Hrvatska to ne bi trebala biti, ali ja mislim upravo suprotno da bi trebala, jer je to i u formalnom smislu. Dakle, vaš pogled na BiH, na sve ono što nas čeka, ja bih rekao, tamo postoji više destabilizirajućih faktora, a Hrvati kao konstitutivan narod se nalaze u prilično nezavitnoj poziciji. Već dulje vrijeme sa tendencijom da to, ako se ovakav složaj odnosa nastavi, neće ni biti puno bolje. Nažalost, najlakše je reći Bosna i Hercegovina je nedovršena priča i to je naprosto činjenica. Koliko se god sviđalo nekome ili ne sviđalo, ali to je zapravo i činjenica, ali istovremeno i fraza. Mi imamo, opet ne da želim pobjeći od pitanja jer će se vratiti na njega, imamo obojica mojih kolega su dotaknula nešto što ja mislim, ako ne razmišljate kao budući diplomate, ali kao ljudi, nažalost moramo razmišljati. Ima jedan fantastičan film od moga zemljaka, pa moram biti sentimentalni,
sentimentalan i događa se u Imotskome od Antuna Vrdoljaka, Ljubav i poneka psovka. Taj vam film, jako dobar film, nemojte sa ovim njegovim zadnjim radovima uspoređivati. A početak tog filma kaže ovako, napisano je na špici, negdje je s njim, nema veze, kad događa se kako kaže. Ova radnja ovog filma se događa nakon onoga rata. A ili se možda događa prije ovoga rata. A zapravo znademo li ikada živimo li nakon rata ili prije rata? Svi se nadamo da živimo nakon rata. Svi se nadamo. I onda se jednog dana probudimo i shvatimo da smo živjeli prije rata, a ne nakon rata. To se dogodilo nama 90. Pratite, evo, kao studenti diplomacije ili povijesti. Ja nisam student povijesti bio nikada, ali mislim da diplomacije sam. Svaki rat koji se dogodio u povijesti civilizacije iznenadio je one koje je zahvatio. Cijeli svijet zna da 2000 godina postoji neriješeno pitanje Bliskoga istoka i onda odjednom jedna od najorganiziranijih sila, ne po veličini, po organizaciji, šokirana da im se dogodilo ono zašto se pripremaju od 48. godine da im se može dogoditi. Putin, kao što su spomenuli oni, od kako je došao na vlast, on najavljuje šta će učiniti. On to nikada nije kriv. On to govori cijelo vrijeme, ali ga niko ne sluša. Nego jer svi u tome optimizmu, pa to je iza nas. Sovjetski savez se raspao, nema toga, više rata neće biti. A nažalost, ratovi se dogode i odjednom se dogode. Uvečer odete spavati i ujutro se sve oko vas promijenilo, kao što se ovim jadnicima u Gazi mijenja, bez obzira šta i kako mislim o tome, ili ovima jednako. Svako je jadnik koga rat zahvata i koji mora sa djecom trčati u skloništa. Još gore ako nema skloništa, kao što ih ovi sada nemaju. Rat je strahota. Nažalost, izgleda da mi kao civilizacija nismo kroz sve ove godine, tisućljeća i tisućljeća, nismo naučili kako se nositi sa tom strahotom. Kad pogledate, jednu opet ću opću frazu, ali doći ću do pitanja, nadam se. Lako. Ali zato što je nemoguće to izdvojiti. Kad vi pogledate razvoj civilizacije, od toga kad su se tukli iz predbiblijskih vremena kamenom, pa lukom i strijelom, pa primitivnim oružjima, pa do sada kad neko sjedi u sobi, pošalje nekakve dronove koji idu negdje, ogroman napredak. Napredak čega? Napredak mogućnosti uništavanja svega. Sad pogledamo drugu stranu. Ja uvijek počnem svoja predavanja iz diplomacije kad predajem, govoreći šta je diplomacija. Diplomacija je zapravo druga strana rata, druga strana konflikta, odnosno rješavanje konflikta mirnim putem. Sad kad se vratimo 2000 prije godina, u čemu je razlika diplomacije tada i sada? Razlika je u tome, ozbiljni diplomati nose kravatu kao Davor, a tada je nisu nosili. Ozbiljni diplomati imaju asistente koji imaju kompjutere, pa nešto po tome pišu dok oni govore. Međutim, naša mogućnost kao diplomacije, nažalost, u usporedbi sa mogućnošću ratovanja to je neusporedivo. Svijet troši, onaj mali djelić što troši na mirovne operacije, to nije ni na oružanje. Sad se svađalo hoćemo li trošiti 2% na nacionalnog budžeta u NATO-u ili nećemo trošiti. Ali ukupno, koliko trošimo na mir, to se ne može niti usporediti. I tu je problem civilizacije. Tu je problem velike slike o kojoj je spomenuo i Tonino i nastavio govoriti Davor. I nemoguće je govoriti o maloj slici, a da zanemarite veliku sliku, jer mi smo dio svijeta i po dobrome, nadajmo se po dobrome, dio Europe, ali po moguće lošemu. Ne može se svijet izolirati, pogotovo sada, ko sa sigurnošću zna ko sve ima nuklearno oružje. Jedino što znamo da to oružje može uništiti sve. Jednom kad su ovi mudri sa zapada, koji davno su rekli da je Rusija propala, Putin umro, ima 78 neizlječivih bolesti, 95 dvojnika, a on šeta, hoda i još se sad pravi mirotvorac. Kad su govorili, Rusija više nije sila. Onda je on odgovorio, ali opet, ja se ne divim Putinu da me ne bi krivo razumio, ali opet ga nisu ozbiljno čuli. A on je rekao jasno i glasno, svaka država koja je nuklearna sila je velesila. I to je činjenica. Jer svaka ta država može ili grupa može uništiti svijet.
A nažalost ima takvih država i nažalost ima takvih grupa, kao što vidimo. I sad onda dođemo do našega maloga prostora i naše sretne države, kao što sam govorio na početku, po puno čemu sretne, ali ne možemo izbjeći globalne procese. Čak i kad i ne želimo biti dionici, i ja se tu potpuno slažem, mi prije svega sretnici smo da smo dio Europe, da smo dio NATO, ali ne smijemo zaboraviti prvenstveno na sebe. Ne smijemo mi zaboraviti ne radi njih, nego radi nas, da mi imamo granicu takvu kakvu imamo i da imamo okruženje takvo kakvo imamo. Tonino je jako dobro ovo rekao, moram priznati da mi nije palo na pamet, ali je činjenica. Svi naši susjedi zapravo barem sanjaju da će uzeti dio hrvatskog teritorija. Možda neće ništa napraviti, ali sve vam to ovisi o povijesnim okolnostima. Da se malo promijene povijesne okolnosti, eto ih tu. I onda u cijeloj toj kompleksnoj situaciji imamo jednu tu malu Bosnu i Hercegovinu, kompleksnu kao što je. Ja, ako niste slučajno, pročitajte svakako 2 knjige kao studenti diplomacije. Jedna je od Fukuyame, kraj povijesti, gdje je onako malo idealističko-optimistička slika kraja 20. stoljeća i kako ulazimo u novo. A druga je jedna, još kontraverznija je bila po puno čemu, Huntingtonova knjiga Clash of sukob civilizacija. Ja sam imao tu privilegiju da sam upoznao i jednoga i drugoga Huntingtona relativno dobro i mene on jednom doista pozove, nemojte me krivo shvatiti, možda ti nisi bio sa mnom, bio je Tomo ti, ja mislim. Pozove me, hoće razgovarati o nečemu specifičnom. I on meni kaže, pa kaže, zar ti ne podsjeća ovo što se događa u Bosni i Hercegovini, zar ti to ne sliči kao da je to zapravo sažetak moje knjige? Ja kažem, nadam se ne. Nadam se, i sada se nadam ne. Ali pogledajmo činjenicu. U Bosni i Hercegovini, a to je bilo pitanje, imamo zapravo 3 naroda, imamo zapravo gotovo i potpuni identitet između vjerskog opredjeljenja i nacionalnog opredjeljenja, što prije nije bio slučaj, ali sada je to potpuno nepogrešivo. Bez obzira koliko često se klanjaju u toku dana ili idu na ispovjed ili u crkvu. Nacionalni i vjerski identitet je tu. Ali zašto ja to spominjem? Zato što je to bitna vanjsko-politička odrednica za njih. Niko, ali nitko, nažalost, ne može isključiti mogućnost da Putin u svome promišljanju, on promišlja u toj svojoj psihopatskoj strukturi, on promišlja šta će učiniti i sasvim sigurno je razmatrao scenarij da svome pajdašu i susjedstva Dodiku kaže, znaš šta, vrijeme je za vas da pokrenete referendum. Neko krene, referendum je zapravo demokratska institucija, ali taj referendum vodi do rata. I to ko može to isključiti? Ne može niko isključiti. Međutim, razgovarate sa ljudima iz Republike Srpske, jer nije to samo Dodik, to je zapravo refleksija ukupnosti zbivanja jedne neriješene situacije. Oni će vam reći, pa kako mi možemo živjeti u takvoj državi? Pogledajte čije oni zastave nose, pogledajte kojim jezicima, pogledajte kako, je li to Bosna i Hercegovina o kojoj mi govorimo? Je li to Sarajevo takvo o kojem mi govorimo? Nemojmo se opet zavaravati, bit ću ovdje otvoren. Jednako koliko postoje jake tendencije u srpskom dijelu za pridruživanjem to, šta god to je, kao što je neko rekao, ili srpski, ili ruski, ili pravoslavni, kako god ga zvali, neki drugi svijet. Jače su tendencije, ne mora znači da su opasnije, jače su tendencije u dobrome dijelu bošnjačkoga, kako se zovu, ili muslimanskoga nacionalnog bića, priključivanja zapravo islamskom svijetu. Pa toliko su jake da tada izabrani predsjednika jedne druge bitne i velike države, Turske, on njemu kaže eksplicitno, urbi et orbi, pa ti si predsjednik ne samo svoje države, ti si predsjednik i moje države. Pa po čemu? Najprije po čemu je to tvoja država? Po tome što se onda opet rekao da je tvoj babo ostavio u nasljedstvo nekome drugome državu. U amanet, tako je. Znači, ne smije se to zanemariti. I sad gdje je tu Hrvatska i gdje su tu Hrvati? Hrvati su, vjerujte mi, tu bili zapravo sredstvo, na određeni način sredstvo za potkusurivanje od početka rata. Rat je krenuo, i to je neupitno, agresijom Srbije i Jugoslavije i jugoslavenske vojske na Hrvatsku. Ne na Bosnu i Hercegovinu, nego na Hrvatsku sa idejom stvaranja Velike Srbije. Onda se rat premjestio u Bosnu i Hercegovinu.
Kad ponekad se čuje u međunarodnim krugovima, sve je problem što je Njemačka prerano priznala Hrvatsku. Vukovar je bio do temelja razrušen 2 mjeseca prije priznanja, kao što svi znamo, a tek onda je počeo rat u Bosni i Hercegovini. Znači, ta tendencije, koliko one postoje još uvijek, o tome još i recimo možemo pričati, ali da postoje, to je neupitno. Ali kad ih stavite u ovaj globalni kontekst, globalnih zbivanja, i zbivanja što se događa u Ukrajini i oko Ukrajine i cijele te putinovštine u kojoj on balansira, igra se pomalo sa svijetom na način na koji se hoće igrati od Gruzije preko Ukrajine i gdje mu je tu kraj. Evo vam jedan primjer. Putin nikada se nije jasno odredio do početka ovih rata i konflikta šta on zapravo misli o Kosovu. Nije ga priznao, i podržava braću Srbe, ali zapravo nikada nije bio jako negativan. Da bi nedavno rekao, pa čekajte, kao što svijet tretira Kosovo, tako treba okupirati tretirati one dijelove koje je on okupirao. Znači, to su zapravo procesi koji se događaju okolo, događaju u svijetu i reflektiraju ovdje. Hrvati tu vam ispadaju zapravo uvijek na određeni način, najmanji su, najmanje organizirani, imaju tu sreću i nesreću. Rekao bih ipak sreću, ali donekle i nesreću, da imaju jednu ozbiljnu državu na koju se žele osloniti i nemaju drugoga izbora, a ta država ima i svoje prioritete. Mi smo često, da vam budem vrlo otvoren, da Hrvatska nije potpisala Washingtonski sporazum, vraćam vas daleko u povijest, Hrvatska bi bila u ozbiljnim problemima. I to je onda za nas sve, tada diplomate, ali za sve je pitanje kad usporedite. Nije više pitanje koliko je dobar Washingtonski sporazum, nego koliko su dobre alternative. Hrvatska je u Daytonu, mi kad smo potpisivali Dayton, mi smo bili svjesni da što se Bosne i Hercegovine tiče, da mi potpisujemo nešto nesavršeno. I nazvan je nesavršeni mir kao što je, ali je bio mir. Hrvatska je riješila svoje granice i svoje teritorije. Nažalost, Hrvati su ostali tu tamo neodređeni, gledaju i dok ovi imaju zapravo sada tendenciju oduzimanja dijela teritorija i priklanjanja nečemu drugom, Hrvati imaju tendenciju odlaska ili ignoriranja. Jednako je loše jedno i drugo. Niti Hrvati smiju otići iz Bosne i Hercegovine, niti smiju ignorirati sve dok su tamo, da je zapravo Sarajevo i njihov glavni grad. Koje je rješenje za to? Ja mislim da je rješenje zapravo doista ulazak u Europsku uniju, ali ne kao fraza, nego stvarno kao istina i kao ostvarenje. Kako do toga doći, to njih dvojica znaju i bolje od mene, ali nažalost lako nije. Hvala. Prije nego se prebacimo na ove međunarodne sukobe koji su, nažalost, postali naša svakodnevica i koji zapravo zaokupljaju cijeli svijet, ja bih rekao, ne samo zaokupljaju, nego i brinu već poprilično. Prije nego krenemo na to, samo još kratak osvrt. Ovdje se, mislim, zapravo ne ovdje, nego općenito mislim da je već postala sasvim jasna ideja koja se provlači i zapravo ne samo koja se provlači, nego koja se pokušava i operacionalizirati na što je više mjesta. Dakle, srpski svijet i djelovanje Srbije kao destabilizirajućeg faktora u regiji, osim BiH gdje je to gospodin Žužu sad vrlo detaljno objasnio kako i što. Mi imamo još 2 iznimna žarišta, to su Kosovo i to je Crna Gora. Nedavno sam gospodina Piculu slušao u jednoj radijskoj emisiji gdje je dao svoj osvrt na trenutnu situaciju na Kosovu i zapravo na ovaj posljednji incident gdje smo mogli vidjeti, ja bih rekao, prilično bjelodano kako jedna država može sponzorirati, ja bih rekao, i terorizam. Ne treba tu tražiti neku drugu riječ, jer ono što se tamo dogodilo zapravo teško možete podvesti pod neki drugi termin. Crna Gora pak s druge strane isto država koja je formalno članica NATO-a, ali koja zapravo ima ogromne probleme, koliko sama sa sobom unutra, ja bih rekao, sa problemom u određenoj mjeri identiteta i određivanja nacije kao takve i onoga što ona želi biti i putem kojim želi poći, ali zapravo i cjelokupne situacije koja je okružuje djelovanja Srpske pravoslavne crkve i Srbije kao države koja tamo
kontinuirano radi nered ili ga barem pokušava raditi. Pa sad zanima me, evo, vas dvojica još kratak osvrt na te dvije teme, odnosno ta dva žarišta, onda ćemo se prebaciti na ovo što nas posljednjih tjedana najviše zaokuplja, ali naravno i na Ukrajinu koja, evo, više od 1,5 dana sada traje. Naravno, treba gledati malo kazaljke na zidu. Ja bih volio naravno i da naši studenti dobiju priliku i da iskažu svoje razmišljanja i da postave po koje pitanje na koje ćemo mi pokušati odgovoriti. Što se tiče situacije na jugoistoku Europe ili Zapadnom Balkanu, kako se to negdje već u 90. godinama počelo krstiti u političkom prometu, evo ja imam to, ja bih rekao, zadovoljstvo prije svega da već 10 godina u Europskom parlamentu pokrivam taj prostor. U ovom mandatu sam voditelj radne skupine odbora za vanjsku politiku za Zapadni Balkan i osim toga sam stalni izvjestitelj Europskog parlamenta za odnose s Crnom Gorom. Na to pitanje nije lako odgovoriti, ja bih ga samo povezao sa par činjenica. Evo i danas smo imali prilike vidjeti dvije vijesti, dakle sasvim friške, koje reflektiraju zapravo proces koji se na neki način patologizirao pred nekoliko godina, a sada dobiva na zamahu. Naime, danas je održana i sjednica Crnogorske skupštine na kojoj je izabran predsjednik te skupštine nakon poprilično kompliciranog sastavljanja nove parlamentarne većine i vlade. I gospodin koji je izabran na tom mjestu je deklarirani četnički vojvoda Andrija Mandić, čovjek koji je optužen 2016. za sudjelovanje u pokušaju državnog udara u Crnoj Gori. I jednako tako vidio sam prije dolaska ovamo na vijestima da je Milorad Dodik još jednom potvrdio da je jedino rješenje za otvoreno srpsko pitanje na Balkanu formiranje, to treba otvoreno kazati, Velike Srbije 2.0. Dakle, riječ je o ljudima koji možda nama mogu se činiti kao izrazi određene karikaturalizacije jednog ozbiljnog političkog procesa koji je samo u Hrvatskoj odnio 15.000 života, razorio zemlju. U Bosni i Hercegovini žrtve su bile i puno gore, o Kosovu da ne govorim, ali ja te procese ne bi podcijenio. Ne zbog toga što se mi ovdje trebamo bojati otvoreno nekakve srpske invazije, nego ono što mene puno više muči, možda će se moji kolege složiti sa mnom, je držanje međunarodne zajednice. Kao da se lekcije nisu naučile. Jer ovo što smo imali prilike vidjeti pogotovo zadnjih 10 godina, a to je ta politika podilaženja upravo Beogradu, koji, kako ja to volim reći, te svoje unutarnje kontroverze, odnosno nikako da zaključe tu svoju demokratsku tranziciju i stave zapravo vrlo jasno da deklariraju ne samo identitetski, nego i na operativnoj razini put u Europsku uniju, oni naprosto te svoje frustracije, kontroverze izvoze u svoje neposredno susjedstvo u obliku poticanja konflikata. To se naravno događa i u Bosni i Hercegovini od 2020. u Crnoj Gori, a najzorniji moment u kojem politička neslaganje, napetosti između različitih etničkih zajednica mogu dovesti do žrtava je upravo Banjska 24. listopada. Ali Europska unija, pa dobrim dijelom i Sjedinjene Američke Države su dugo vremena upravo računale na Srbiju kao najveću zemlju u ovom prostoru, kao na neko ko će doprinijeti konsolidaciji mira i ko će preuzeti određene, naravno, zadatke kako bi svojim utjecajem smirivala napetosti i ojačavala određene pozitivne političke procese. To se ne događa. To se ne događa i čini mi se da ovog trenutka mi se suočavamo sa vrlo ozbiljnim iskušenjima na političkom raskrižju, što i kako i da li može Europska unija pod naslagom ovih pritisaka upravo osmisliti jednu politiku koja bi proces proširenja koji se prošle godine obnovio, ne zbog dobrih vijesti sa jugoistoka Europe ili poteza političara, nego zbog Putinove agresije na Ukrajinu, jer to je prva globalna kriza od 2008. koja je nije inhibitorno, nego stimulativno djelovala na politiku proširenja. Sve ostale globalne krize su tu politiku proširenja stiskale. Međutim, 2023. imamo business as usual, ponovo su se rastvali ti problemi i sukobi i sad je pitanje hoće li se politička volja artikulirati na taj način da se doista Vučiću
na neki način kaže vrlo oštro što mu je činiti, ili ćemo mi ponovo, a on je lukavo raspisao izbore za 17. prosinca ove godine i sad možete misliti nije to napravio 10 godina, on će do 17. prosinca priznat Kosovo. To neće napraviti nikada. Znači, politička volja je u pitanju i samo da zaključim, zašto je politička volja ta koju uvijek treba tražiti u postupcima političara? Cijeli Zapadni Balkan je 2,9% stanovništva Evropske unije 27, a kad gledamo ekonomiju, to je 2,5%. Dakle, kada govorimo o tom prostoru, koliko ga je teško integrirati, pođimo od tih činjenica. Mercedes-Benz ima godišnji veći ekonomski output nego što je to kombinirani GDP ovih 6 zemalja. I Hrvatska mora voditi računa upravo o tim vrijednostima kada planira odnos prema tom prostoru, jer smo jedinstveni. Mi smo jedina država u Europskoj uniji koja nema granicu samo sa jednom, nego sa 3 države u različitim stupnjevima pristupnog procesa. To je Srbija, Bosna i Hercegovina i Crna Gora, a sve postaje nestabilnije. Evo, upravo na tragu ovog što je gospodin Picula konstatirao, mislim da zapravo se nameće jedan zaključak da zapravo situacije poput Kosova i Ukrajine, odnosno konflikti i sukobi koji su tamo na djelu su eklatantni primjeri i zapravo situacije gdje se Europskoj uniji upućuju prigovori, i to moram reći opravdani, za njenu neučinkovitost, jer zapravo nije u stanju gotovo nikad kad je u pitanju takva ili slična situacija iznijeti neko konstruktivno rješenje, djelovanje, zaključak i tako dalje. Zapravo ona kao organizacija uvijek kad su škakljiva pitanja u pitanju funkcionira na principu nekog najnižeg zajedničkog nazivnika jer se oko njega može usuglasiti, što zapravo u suštini nikada ne donese neko kvalitetno, ja bih rekao, ni dobro rješenje. Uz jedan veliki izuzetak, Ukrajina. Tako je, Ukrajina je možda prvi puta, jel? Ali isto sada, jel ako vratimo film u 14. i sve ono prije, i tu se moglo iznaći puno disonantnih tonova i djelovanja i tako dalje. Evo, sad kad smo kod Ukrajine, gospodine Stier, više od 1.5 godina konflikta, sukoba, rata, a zapravo i puno dulje. No ovaj put je zapravo odgovor Europe i svijeta bio drukčiji nego što je to bio slučaj do tada. Kako vidite tu situaciju, odnosno da li vidite kraj i ako ga vidite kakav će on biti? Samo u kratkim crtama, obzirom da imamo još i Izrael, a onda ćemo i našim studentima dati priliku da se malo očituju. Da, vrijeme curi pa ću ja u kratkim crtama koliko mogu. Malo ću se i referirati ako mogu još iz susjedne regije, ali ću krenuti s ovim da ne bi izbjegao. Evo, ne više od 3-4 minute. George Friedman je prije nego što je izbio rat na Bliskom istoku napadom Hamasa 7.10. je spomenuo kako u Ukrajini ono što imamo je zaleđeni konflikt, samo niko ne zna kako to na neki način formalizirati. Bojim se da nažalost ono što se sad događa jest jedna de facto formalizacija toga. Dakle, što se događa? Imate protuofenzivu koja je postigla što je postigla, odnosno nije postigla neki veći proboj za sada. S druge strane, vidimo da Putin nije uspio ono što je bio njegov prvi naum, a to je da zauzme cijelu Ukrajinu i da vrati, ajmo reći, Ukrajinu u tu sferu utjecaja ili u taj ruski svijet. I tu smo sad stali i pitanje, naravno, vojni analitičari će bolje od mene to protumačiti, međutim, sad imamo takvu situaciju na terenu. Međutim, geostrateški što se dogodilo? Dogodilo se da ta granica zapada se ipak pomakla dalje prema istoku. Dakle, ako nekad ste imali onu željeznu zavjesu kad je Churchill govorio od Baltika do Trsta, dobro, to se 1948. malo počelo mijenjati, ali sada vam ide od Baltika do Crnoga mora. Nije tako čvrsta, nije na taj isti način, ali to je sada taj utjecaj. I Ukrajina, bez obzira na sve, definitivno se svrstala i ovaj rat je još konsolidirao taj osjećaj i nacionalni koheziju, ali i tu prozapadnu orijentaciju Ukrajine. Dakle, to je s jedne strane. Međutim, to će vjerojatno trajati. I taj odnos, dakle, neće se vratiti sutra na ono što je bilo prije 24. veljače 22.
Dakle, ja mislim da se Zapad mora pripremiti za situaciju koja će još tu dugo trajati u tim odnosima na taj način. Drugo, ćemo imati jedno destabilizirano južno susjedstvo još dugo vremena i to su izazovi s kojima se Europa ne može sama bez tijesnom suradnjom sa SAD-om moći nositi. Dakle, da rezimiram i da idem kraju. Mislim da smo puno toga analizirali, pa da sad dam, barem kako ja vidim, dio rješenja. Hrvatska ima utjecaj koji ima, ali jest članica NATO i članica Europske unije i ima taj glas. Kako ga moramo koristiti? Mislim da moramo, bez obzira na unutarnje probleme koje postoje u SAD-u, mi moramo imati glas koji će jačati ili koji će biti za to da Europa što tjesnije surađuje sa Amerikom. I da Amerika ostane prisutna isto tako u Europi. Drugo, mislim da moramo raditi na tome da Europska unija opstane kao funkcionalna unija, što je u najvećoj mogućoj mjeri, jer fragmentacija, proces fragmentacije Europske unije smo vidjeli, Brexit je samo jedan primjer, bi dovelo do onoga što je Tonino rekao, a to da se probude sve ove aspiracije, teritorijalne čak aspiracije prema Hrvatskoj. To je ono što je svojedobno, sad da ne idem duboko u povijesti, možda i izrodilo jugoslavensku ideju u jednom dijelu hrvatske elite krajem 19. početkom 20. stoljeća. No, zatim, što se tiče našeg susjedstva, mislim da je jako bitno shvatiti da postoje tu dva elementa koji imaju državnost preko 100 godina. Jedno je Srbija, još priznata na Berlinskom kongresu, druga Albanija od 1912. Ovo što se dogodilo danas u Podgorici nije se moglo dogoditi bez potpore i zastupnika albanske manjine u Crnogorskom parlamentu, što nije imalo, što nije bez potpore i službene Tirane, koja ima svoj jedan odnos sa Beogradom, bolje rečeno Rama i Vučić, koji u mnogo čemu je sličan odnosu koji ima Putin sa Erdoganom. Nisu isti, ne treba baš sve uspoređivati, ali ima tu neke paralele koje se mogu... Dakle, što je interes Hrvatske? Sačuvati neovisnost i prozapadnu orijentaciju BiH, Crne Gore, Kosova i Sjeverne Makedonije. Držati balans da nijedan od ovih elemenata koje sam rekao, koji imaju državnost preko 100 godina, ne prevlada, ali isto tako da si ne podijele u nekoj vrsti zajedničke sfere utjecaja gdje će svako imati preko svojih manjina ili zajednica zapravo onemogućiti funkcionalnost susjednih država. Kao ministar sam baš zato i lansirao onu jadransku trilateralu sa Crnom Gorom i Albanijom, da bude nekako i protuteža i da Hrvatska bude tu aktivnija upravo kontra ove ideje srpskoga svijeta, koja se tada još nije tako nazivala, ali je postojala. Dakle, to su neke konkretne mjere, a daljnja europeizacija ovog prostora teško će ići preko političkih institucija u ovom trenutku, ali to ne znači da Europa ne može biti puno aktivnija, na primjer u proširivanju 4 temeljnih sloboda na stanovništvo i na tržište. Pitanje roaminga je samo jedan mali dokaz kako se to može napraviti, gdje vi uključujete cijela ta društva u europsko jedinstveno tržište, a onda time naravno utjecaj Europe na tom prostoru. Nažalost, nema više vremena, ja ću se tu zaustaviti, ali sam pokušao dati barem neke crtice našeg budućeg djelovanja. Zahvaljujem. Gospodine Žužul, izraelsko-palestinski sukob je iznimno kompleksna tema, čiju povijest i etimologiju zapravo, vjerujem, ne samo naš četvorica koji ovdje sjedimo znamo, nego i ja sam gotovo pa siguran većina naših studenata koji su ovdje večeras s nama. Ja, kada promatram trenutnu situaciju, zapravo iščitavam dva ogromna problema ka budućem rješenju, odnosno raspetljavanju i možemo reći u prvom koraku smirivanju trenutne situacije. Prvi je što je u posljednjih nekoliko desetljeća zapravo, umjesto da ta negativna energija i emocija i mržnja koja se generirala kod obje strane da splasne i spadne, ona je samo otišla gore i u neslučajne visine, ja bih rekao.
A s druge strane imamo problem samog prostora, naime gotovo pa cijeli svijet aklamacijom je suglasan da sukob treba prekinuti, da treba naći mirno rješenje i da je to mirno rješenje podjela, odnosno dvije države. Međutim, tu se nameće ogroman problem što je to zapravo jedan jako mali prostor. Vi imate jako malo toga za podijeliti i kako ćete onda to podijeliti? Naime, nije slučajno što već toliko desetljeća taj problem se pokušava riješiti, a ne rješava se. Dakle, on je stalno u nekom procesu rješavanja, ali više funkcionira po principu 2 koraka naprijed, pa 3 nazad i tako stalno. Što mislite, kako uopće ovo završiti? Da li može završiti? To je zapravo nešto što bi nas trojica vjerojatno mogli raspravljati, a pogotovo, ja mislim, uključiti ostale 3 dana, a ne sada 3 sata, nema instant rješenja. Neko je spomenuo, ja mislim potpuno, Davor, ja mislim, slažem se potpuno da, po mome mišljenju, Ukrajina i situacija u Ukrajini ide uskoro u neku fazu postizanja nekakvog frozen konflikta, zamrznutog konflikta koji je uvijek nekakav kompromis. Taj kompromis traje jedno vrijeme. Vidimo, najduže je relativno trajao baš na Bliskome istoku. Jednostavnih rješenja nema. A ja ću reći neke stvari koje se možda neće svima sviđati, ali koje ja, gledajući i teoretski iz perspektive diplomacije, ali i prateći taj prostor, zapravo mislim. Prvo, ja mislim da je velika pogreška govoriti o 2 strane. U slučaju Rusije i Ukrajine postoje 2 države, od kojih je jedna država izvršila agresiju na drugu državu. U slučaju na Bliskom istoku postoji jedna država i jedna teroristička skupina i jedan narod koji pati. A to nije isto. To međunarodno pravno, to diplomatski nije isto. Mi onoga trenutka, a to je moje mišljenje s kojim se ne moraju svi složiti naravno, ali onog trenutka kad Hamas kao deklariranu terorističku organizaciju počnemo tretirati kao stranu, da ne kažem kao državu ili kao vladu, jer oni ništa od toga nisu, tog trenutka smo mi napravili ogromnu pogrešku i po mome mišljenju ogroman korak nazad. Rekavši to, ja ne govorim, i država može počiniti zločine. I država može počiniti zločine čak i braneći se. I treba se od toga paziti. Ali razlika između države i terorističke grupe je što je cilj terorističke grupe uništenje nečega. Od trenutka kad je Hamas nastao kao ekstremno krilo muslimanske braće, on se je definirao i deklarirao kao teroristička organizacija u kojoj nije cilj uspostava ovakve ili onakve Palestine, u kojoj je cilj samo uništenje nečega, u ovome slučaju države Izrael. I dalje kad promatrate, pa će biti malo jasnije, probajte gledati na ovaj način. Šta se sve događa? Ja sam se bavio dječjom psihologijom. Na početku rata ovdje pokrenuo sam veliki međunarodni projekt, ali i problem djeca u ratu. Nema rata u kojem je polovica poginulih djeca. To je nemoguće. Kako je to moguće? Pa nema populacije gdje su polovica djeca. Svaka populacija ide skloniti djecu. Mi kad su nam sirene svirale u Zagrebu, šta smo radili? Trčali smo skupiti djecu u skloništa. A šta se sada događa? U skloništima su oni koji su počinili ta djela, a djecu su ostavili vani. Da li na krovovima ili ne, to je zapravo irelevantno. Nije irelevantno, jako relevantno. Znači, svijet ne smije prihvatiti činjenicu da je Hamas strana u sukobu. Hamas je teroristička skupina. Ali ne bezazlena teroristička skupina. Nimalo. Teroristička skupina koja se na 2 perfidna načina hrani. Prvo, cijeli taj dio Palestine koji je jako siromašan živi zapravo od pomoći koja dolazi od Europske unije i od Amerike. A Hamas, da se odmah razumijemo, Hamas je zapravo mali dio, ja ne znam točno, možda vi znate bolje, njih je možda 20-25 tisuća u odnosu na 2 milijuna Palestinaca koji tamo žive. Oni su točno imali izbore 2007. i ništa nakon toga. Oni nemaju nikakav legitimitet predstavljati taj naroda, da ne kažem zapadnu obalu koja je zapravo potpuno druga. Ja mislim
apropo pitanja, oprostite, ovo je teško je govoriti kratko, a ne biti zapravo pogrešno. Prekompleksno je pitanje. To je pitanje koje postoji 2000 godina. Postoji od trenutka kad je Mojsije doveo iz Egipta Židove u obećanu zemlju, koja se tada izvala Judeja, poslije je postala Palestina, i neupitno je koliko ćemo ići nazad u prošlost pa reći ovi imaju pravo, oni nemaju pravo. Ma imaju pravo i jedni i drugi živjeti. I jedni i drugi su žrtve. Ja sam bio puno puta na tom području i čućete od puno Izraelaca. Ma ko je žrtva ovdje? Mi smo žrtva. Imamo normalan život, a ne možemo ga živjeti. Postoji jedna skupina koju niko ne spominje, ili gotovo niko. Postoji gotovo 20% arapske populacije u državi Izrael. To vam je blizu 2 milijuna. To vam je nešto manje nego što je u Gazi. Oni su tihi. Zašto? Zato što oni zapravo žive relativno dobro. Znači, po mome mišljenju se kao prvi korak je treba vratiti na ono što se pokušalo napraviti 47. 48. a to je uspostava dvije države. Jer narod bez države je izgubljen narod. U njemu će se javljati i država, može biti loša država, može biti teroristička, može biti svakakva. Ali mora biti. Ali je treba biti, jer jedino onda možete imati dvije strane. A znate zašto nema države? Ne kaže ništa novo, ali je to činjenica. Zato što njihova arapska braća i susjedi tu državu ne žele, jer njima služe ti jadni Palestinci da bi zapravo oni rješavali svoje probleme. Pa ostalom, zašto niko previše ne govori? Zašto Egipat ne otvori svoje granice kad ima granicu sa Gazom? Zašto Jordan ne otvori? Pa rijeka Jordan je zapravo malo veći potok. S druge strane je Jordan, saveznik zapada, pa nisu otvorili granice ovima koji su tamo sa druge strane. Znači, početak svega je, ja mislim, uspostava dvije države, model te dvije države o kojem se govorilo 47. 48. Teritorijalno razgraničenje, to je teže pitanje, pogotovo što su tu dvije zapravo enklave, ali nije nemoguće pitanje, jer ja mislim da je to u svakome interesu. Uspostava priznanja između te dvije države i onda naprosto prisiliti tu palestinsku državu da provede izbore kao uvjet da bi mogli dobivati pomoć. Oni pomoć trebaju jer ne mogu živjeti drugačije. A ako provedu izbore pa izaberu Hamas, što ja mislim da je apsolutno nevjerojatno i nemoguće, ja mislim, a možda sam naivan, može biti, sve ovo je zapravo lako reći, a teško postići. Nažalost, ključ svih svjetskih konflikata je zapravo Bliski istok. Ne radi nafte. Nafta postoji 100 godina, a konflikti 2000. I ima je drugdje osim na Bliskom istoku. I ako budemo sretni, nafta će nestati, konflikti će ostati, ali zašto kažem ako budemo sretni, pa se ne uništimo. Hvala još jednom. Sva tri gosta dala su u ovom našem vremenu iznimno puno informacija i svoj kvalitetan doprinos našem premijernom izdanju podcasta. Neću pogriješiti ako kažem da bi nam trebalo još barem ovoliko vremena da malo jače i dublje zagrebemo u ove teme koje smo večeras dotaknuli. A za sam kraj, prije nego završimo, ja bi dao priliku da i naši studenti daju svoj osvrt, odnosno postave pitanje prije nego se večeras raziđemo. Mene zanima, mislim, nema šanse da nikad dobijemo ovako dobru skupinu za to pitanje. Jel imate neki savjet za neke buduće diplomate kako da lakše dođemo po poslu? Mislim, ko će mi bolje to reći nego ti pitanje? Dobro pitanje. Ja bi prije svega volio da sadašnji diplomati dobiju svoj posao, oni koji već rade u sustavu, u Ministarstvu vanjskih poslova i u bilo kojem diplomatskom predstavništvu Hrvatske u svijetu, tako da se otkoči ova blokada koja zapravo na neki način ipak šteti i percepciji Hrvatske, iako je narav diplomacije se uvelike danas promijenila. Neko je dobro napisao u novinama, danas premijeri imaju međusobno brojeve telefona, tako da mogu direktno kontaktirati. A s druge strane, mislim da s jedne strane, rekao je i gospodin Žužul, to je neka vrsta ne posla, to je poziv. Neću reći da na razini svećeničkog ili liječničkog, ali ako osjećate da je to vaš poziv, onda ćete vjerojatno i naći put
Tako da možete zapravo biti dobar diplomat i nemojte zaboraviti razliku između diplomacije i arheologije. Arheologija pokušava otkopati ono što je zakopano, a diplomacija pokušava ono što se vidi povremeno i zatrpati ispod zemlje. Pa možda samo kratko reći što se tiče državne službe, dakle našeg Ministarstva vanjskih poslova, tu imate te natječaje i mislim da će ih biti sve više jer možda u nekom trenutku je diplomatska profesija bila što se tiče plaće privlačna neka profesija, danas to više nije tako, nego je sve više poziv. Stoga ima dosta praznih mjesta i mislim da će se tu sve više objavljivati natječaje, to je jedno. Imate naravno i europsku službu, sad kad smo članice Europske unije, naravno ima svoj zahtjevni proces, ali nije nemoguć, prema tome i tu se može aplicirati i slabo smo zastupljeni, dakle i tu. A naravno ima i ovih drugih vidova diplomacije koje nisu u državnoj službi, već drugačiji tip, ajmo reći, diplomatskog djelovanja, ali evo, to sasvim sigurno bi Miomir puno bolje objasnio. Samo kratko, ja se potpuno slažem, diplomacija je doista vokacija, ali u toj vokaciji postoji, kad usporedite koliko je nezaposlenih diplomata u Hrvatskoj, kudi kamo manje nego proporcionalno nego nezaposlenih pravnika, ekonomista ili slično. Perspektive postoje. Mi se moramo probiti kao diplomati, mlada diplomacija relativno u europske institucije, ali diplomati rade u cijelom nizu organizacija. Nisam ja iznimka ovim što ja sam došao kao ambasador ili ministar, ali puno mladih diplomata se time bavi. To je jedno perspektivno pitanje. Nažalost, rata i konflikata će biti, a i nažalost ne toliko puno efektivnih odgovora, ali ipak postoje pokušaj. Tako da mislim da, ali možda mi nismo pravi reprezentanti, izabrali ste dobro zanimanje. Evo ga, još kolega. Večer. Prvo prvenstveno vam se zahvalio što ste večeras došli na ovaj podcast u ime Studentskog zbora Libertas, čiji sam predsjednik, u ime Kaluš Škorić. I ovako, bilo mi je iznimna čast i gušt zapravo slušati zadnjih sat i pol, malo više o širokom spektru tema o kojoj smo pričali. A imam jedno pitanje namijenjeno gospodinu Žužulu, vezano za državno tvoranje Federacije Bosne i Hercegovine. Smatrate li da je zapravo Federacija Bosne i Hercegovine sama po sebi potpisom Dejtonskog sporazuma postala jedna tempirajuća bomba koja će jednog dana prsnuti? Ma zapravo nije. Ne slažem se u potpunosti, iako vidim opasnost o kojoj vi govorite. Federacija kad je stvorena, zapravo stvorena je, ja mislim, u relativno dobroj vjeri. A da opet budem otvoren, Hrvatska nije ni imala puno izbora, trebala je stvoriti, ali u dobroj vjeri da je to put Bosne i Hercegovine prema zapadu. Nažalost, činjenica je da federacija nije nikada saživjela. Vi imate sve promjene Dejtonskog sporazuma od Dejtona do danas su išle na uštrb federacije, ne Republike Srpske. I mi smo stvorili jednog mastodonta kakav nije, pa vi ne znate vjerojatno, a počnem li pričati o Dejtonu, svi ćete zaspati i kad se probudite ja ću još uvijek pričati. Ali kad su vidjeli, ali ovo je živa istina, potpuna istina, kad su srpski predstavnici vidjeli kako izgleda sporazum, jedan od njih, Koljević, je pao u nesvijest, a ni jedan od njih nije to htio potpisati. Potpisao je njihovo ime Slobodan Milošević zato što je pod pritiskom Zapada on to htio potpisati. Znači, Srbi su smatrali da su oni izgubili sve u Dejtonu. Na kraju se ispostavilo da su oni zapravo jedini dobitnici. I jesu, jer nažalost federacija nije saživjela. Reću vam još jednu stvar. Nažalost, pratilo nas je puno nesreća. Nešto što gotovo niko ne povezuje. Uvijek postoji nakon konflikta to postkonflikt razdoblje. Ako ono nije riješeno, ako ljudi ne shvate da im je bolje živjeti zajedno, a prevedeno to znači ako ekonomija ne počne funkcionirati, onda je to sve
slovo na papiru, obično mrtvo slovo na papiru. Dio Daytona je bio gospodarska misija koja je dolazila iz Sjedinjenih Američkih Država u Dubrovnik na dogovore između Hrvatske i između Federacije i Hrvatske, uključivši na primjer potpis trase nove autoceste koja se trebala zvati Cesta mira i koja je trebala ići iz Hrvatske kroz Bosnu i Hercegovinu do Dubrovnika. Nažalost, dogodila se jedna velika tragedija. Ron Brown kao ministar gospodarstva koji je vodio delegaciju, ali to je bila predsjednička delegacija, je poslao Clinton skupa sa 18 predstavnika najvećih američkih gospodarstvenika i gospodarstvenih firmi su poginuli pored Dubrovnika i taj proces je zastao. I time je zapravo razvoj federacije zastao. Međunarodna zajednica se lopta, tu koje kakvi predstavnici se sa više ili manje autoriteta pojavljuju i da bi na kraju došli do situacije apsolutno suprotne. I ja ovo kategorički tvrdim. I duhu i slovu Daytona je način na koji se bira član predsjedništva. Ova komedija, tragikomedija sa izborom Komšića kojega bira jedan narod, a da bi predstavljao drugi narod koji ga ne priznaje i da bi taj govori ono što govori u Ujedinjenim narodima, to je slika nakaradnosti tog procesa. Toliko nakaradan, za istinu reći, u Daytonu nije izgledao. Izgledao je nesavršen, ali ne nakaradan. Sada se došlo do nakaradnosti i sada doista, kao što smo svi govorili, sjedi cijela regija na bačvi baruta, doslovce tako koju kako će se kada i na koji način zapaliti. Mi ovisimo o tome koliko je Putin stvarno psihopatski agresivan ili koliko je Erdogan kontroliran. Ja mislim da Erdogan je više kontroliran, ja mislim to, a za Putina se ne usudim predvidjeti. A o jednome i o drugome ovisi hoćemo li mi imati tu od Zagreba, može se kamenom dobaciti, ne trebaju nam dronovi, hoćemo li ponovo imati rat koji ne može, nažalost, ostaviti Hrvatsku potpuno nedodirnutu. S ovim mislima i idejama i preporukama gospodina Žužula koje su, ja bih rekao, ne presvijetle, ali iznimno realistične, završit ćemo današnju prvu epizodu i premijerno izdanje našeg podcasta. Koristim priliku još jednom im zahvaliti na dolasku i na iznimnom doprinosu. Ja bih rekao, ovo je njihovo prvo gostovanje, ali ne sigurno i zadnje, obzirom da tema ima. Vremena će još biti, pa ćemo u nekom drugom izdanju i s nekim drugim temama i razgovorima ovdje ponovno se sastati i nastaviti današnji razgovor. Hvala svima još jednom.